Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na još jedan sat matematike. Danas ćemo učiti koje su to mjerne jedinice za obujam tekućine. Pogledaj ovu ilustraciju. Žarko je u trgovini. Što se nalazi na policama? Pročitaj. Na policama se nalaze različiti proizvodi, odnosno različite tekućine. Obujam tekućine mjerimo u posebnim mjernim jedinicama. Što vidiš? Opiši. Mlijeko 1 litra, sok 2 litre, boja 1 litra. Osnovna jedinica za mjerenje obujma tekućine jest litra. Kratica 1 L ili ponekad 1 L. Dakle, litru pišemo malim tiskanim slovom L ili velikim tiskanim slovom L. Kako je napisano na ovoj ilustraciji? Koliki je obujam mlijeka? Obujam mlijeka je 1 litra. Obujam soka 2 litre. Obujam boje 1 litra. Bravo. Pogledajmo dalje. Vidimo čašu, sok protiv kašlja i čokoladno mlijeko. Obujam ovih tekućina nije izražen u litrama. Manja mjerna jedinica za obujam tekućine jest decilitar. Kraće pišemo 1 dl. Promotri. Vidimo jednu bocu čiji je obujam tekućine 1 litra. Pokraj vidimo čaše. Koliko ih ima? Možemo zajedno brojati. 1 čaša, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Imamo 10 čaša. Obujam svake čaše, odnosno tekućine u čaši je 1 decilitar. Koliko je potrebno čaša tekućine da se napuni ova boca? Tako je. Uzmemo li čašice obujma 1 decilitra i posudu obujma 1 litre, vidjet ćemo da u posudu stane točno 10 čašica tekućine. Kraće pišemo 1 litra jednako je 10 decilitara. Čašice obujma 1 decilitra i boce obujma 1 litre bit će naši mjerni instrumenti. Pomoću njih mjerit ćemo obujam drugih posuda. Pogledajmo primjere. Ovo je boca obujma 1 litre. U ovaj zeleni lonac možeš uliti točno 6 boca vode. Koliki je obujam lonca? Tako je, obujam lonca je 6 litara. Ovo je čašica vode od 1 decilitra. U limenku možeš uliti točno 5 čašica vode. Koliki je obujam limenke? Obujam limenke je 5 decilitara. Ovo je čašica vode od 1 decilitra. U tanjur možeš uliti točno 3 čašice vode. Koliki je obujam tanjura? Tako je, obujam tanjura je 3 decilitra. Pogledajmo posljednji primjer. Imamo bocu od 1 litre. U kantu možeš uliti 10 boca vode. Koliki je obujam kante? Bravo, obujam kante je 10 litara. Otvorite svoje bilježnice. Napišite školski rad i prepišite naslov mjerne jedinice
za obujam tekućine. Prisjetimo se. Osnovna jedinica za mjerenje obujma tekućine je litra. 1 litra, kraće pišemo 1 L. Manja mjerna jedinica za obujam tekućine je decilitar. 1 decilitar kraće pišemo 1 dl. Koliko je potrebno čaša tekućine od 1 decilitra da bismo napunili jednu staklenu bocu od litre? 1 litra ima 10 decilitara. Dakle, u bocu od 1 litre potrebno je 10 čaša tekućine od 1 decilitra. Zaustavite video zapis i prepišite sve što vidite na ekranu. Ovo su zadaci za vježbanje. Pozorno promotri posude prikazane na ovoj ilustraciji. Koliki je obujam svake posude? Obujam kante je 10 litara. Odlično. Obujam čaše? 3 decilitra. Bravo! Riječima zapiši obujam posuda. U svoju bilježnicu nacrtaj svaku posudu i riječima zapiši njihov obujam. Zaustavi video zapis. Promotri. Koliko čašica vode trebaš uliti da bi se napunila veća staklena posuda? Nacrtaj u bilježnicu i svoj odgovor zapiši. Sada slijedi zabavni kutak. Pripremi bocu, vrč ili tetrapak kojemu je obujam 1 litra. Pripremi plastične čaše i odreži ih tako da u njih stane točno 1 decilitar. Zamoli odraslu osobu da ti pomogne riješiti ovaj zadatak. Zaustavi video zapis. Uzmeš li čašice obujma 1 decilitra i posudu obujma 1 litre, vidjet ćeš da u posudu stane točno 10 čašica tekućine. Hvala na pozornosti. Doviđenja!